Imamo svježu bombu iz svijeta Dinama Zagreba koju nećete htjeti propustiti. Trener Sergej Jakirović iznio je svoje mišljenje u nedavnom intervjuu, otkrivajući iznenađujuću odluku koja će uzdrmati temelje hrvatskog tima. Ali pričekajte malo, neću odmah sve odati. Prije svega, ako već niste pretplaćeni na naš kanal, vrijeme je da kliknete na gumb i osigurate da nećete propustiti sljedeće vruće vijesti o svom omiljenom timu. Ozbiljno, ne možete si priuštiti propustiti ovo. Hajde, ekipa! Svježe vijesti dolaze izravno iz svijeta Dinama Zagreba, i pogledajte, situacija je vruća kao svlačionica nakon odlučujuće utakmice. Jakirović, vrhovni zapovjednik tima, bacio je bombu na hrvatske medije. A meta? Ništa manje nego lijevi bočni Ukrajinac Bogdan Mihajličenko, koji je, pazite sad, potpuno otpisan od strane trenera. Jeste li znatiželjni saznati razlog? Pričekajte malo, sve ćemo vam otkriti. Od prošlog ljeta, Bogdan se pojavio u Zagrebu, ali partnerstvo nije baš uspjelo. Zadnji put kad smo ga vidjeli na terenu bio je u gorakom porazu od Balkanija, predstavnika Kosova u Ligi konferencije. I pogledajte, nakon te utakmice, Jakirović nije gubio vrijeme, pozdravio se s Bogdanom. Ali zašto? Misteri. U intervjuu za Germanijak, trener je objasnio da nije riječ o samim igrama, već o stavu. Zamislite, nakon poraza, tip je tamo, opušten, skida bokserice i razgovara na telefon kao da se ništa nije dogodilo. Svakog bi trenera to razljutilo, zar ne? Ali pričekajte, priča tu ne staje. Jakirović već motri na pojačanja za lijevu stranu, a jedno od imena koje je na meti je Gideon Mensah iz Gane, koji blista u Aireu. Je li to možda kamenčić koji nedostaje Dinamu Zagrebu? Ostaćemo budni i pratiti. Sada, ekipa, prije nego što otkrijemo još ovu tajnu, ostavite taj like ovdje. Iskreno, samo je jedan klik, i tako osiguravate da nećete propustiti nijedan detalj ove priče. Tu smo zajedno. I kako vam se čini ova preokret u Dinamu Zagrebu? Ostavite svoje mišljenje u komentarima. Ako još niste pretplaćeni na kanal, nemojte gubiti vrijeme, Kliknite tamo, uključite zvono i pridružite nam se u praćenju svih uzbuđenja svijeta nogometa. Budite uz nas jer pratimo i donosimo najnovije vijesti iz prve ruke. Do idućeg puta, ekipa!